Tijekom jučerašnje noći buknulo je oko 10 požara na području Benkovca kao i oko Pakoštana, Svetog Filipa i Jakova, Vrane i Turnja. Sumnje se da su požari podmetnuti. Strahovita vatrena stihija tako je natjerala već umorne dalmatinske vatrogasce da potraže pomoć. Pomoć s kontinenta stiže iz Brodsko-posavske županije. Mislim da već svi gotovo znamo definitivno da su područje priobalja je trenutno najugroženije, da to dugo traje, da jednostavno toliko dugo da sve operativne snage, bilo evo i vatrogasaca i MUP-a, MORH-a, civilnih i svih drugih, da kažemo, udruga, se nalaze tamo i evo rade sukladno svojim mogućnostima, dapače i stanovništvo koje itekako i veliku ulogu igra i glavnu ulogu u svemu tome. Evo, došlo je dakle do trenutnog stanja, a evo procjene razmjera takvih, da definitivno se ne smije prepustiti slučaju, da bi evo naše kolege ostali tamo, da kažemo, sami. Velik dio posla obavili su sami, a sad im treba pomoć. Ekipa iz naše županije mobilizirana je na zadarsko područje. Dakako, da ćemo sudjelovati s područje evo cijele naše županije, gdje se sudjeluje 8 društava, 2 javne vatrogasne postrojbe, dakle grad Nova Gradiška, ukupno po pripremi sada, dakako još posmotrit će se definirati točan broj, ali 27 vatrogasca upućujemo i 5 vatrogasnih vozila. 2 vatrogasne cisterne, 1 navalno vozilo i 2 kombi vozila koji će svi zajedno dakle otići na raspolaganje trenutno sada po zapovjedi na zadarsko područje, ali normalno sad i tamo gdje bude trebalo. Vatra je zahvatila splitsko i šibensko područje, nakon toga i zadarsko. Vatrena stihija je toliko podivljala da su poslijepodnevnim satima iz hrvatskih autocesta priopćenjem izvijestili kako su zbog požara uz autocestu A1 na naplatnim postajama Benkovac, Pirovac i Zadar 2 obustavljene naplate cestarine. Stjepan je svjestan što ih tamo čeka. Posao kao posao takav je da uvijek držimo glavu u torbi, ne razmišljamo u tom trenu o tome, nego moramo to odraditi, a onda kasnije se radi analiza šta je moglo biti, šta je bilo i to je to. Pazimo na sebe i pazimo na kolege oko sebe. Kao i sada, glava u torbi, zadarsko područje, što vas očekuje? Pa očekuje nas, mislim, svi znamo kakav je dole teren, bura je jaka, puše. Vidjet ćemo, nadamo se da nam neće pobjeći, da ćemo to uspjeti što prije riješiti i da će prestati puha, da nam mogu i avioni pomoći, to je to.